Jedan od najbogatijih Hrvata, Nadan Vidošević, ispitan je u USKOK-u. Nije ga se moglo vidjeti pa ni snimiti. Njegov odvjetnik, nakon što je ispitivanje završilo, bio je i dalje vrlo suzdržan. Nažalost, ne možete reći ni da će biti zahtjev za istražni zatvor. Ja ga ne postavljam, prema tome ja to ne znam. Pričljiv je zato bio odvjetnik jednog od osumnjičenih, koji je od početka istražiteljima sve priznao. Radi se o tome da je utvrđeno da je došlo do udruživanja tri osobe radi vršenja kaznenih djela, dakle članak 333. Uskoro je to i službeno potvrđeno. Istražitelji USKOK-a uvjereni su da je od 2006. do 2011. Nadan Vidošević od svoje bliske suradnice u komori Zdenke Peternel zatražio da potpisuje dokumentaciju o nepostojećim poslovima. Od šefice financija Josipe Mladinov da provede plaćanje fiktivnih faktura. Zatim je sa suradnikom komore Igorom Komeričkim dogovorio isplatu novca. A to je bio posao za tvrtke Igora Premilovca. Komoru su oštetili za najmanje 4.600.000 eura. Vidošević i Zdenka Peternel zadržali su 4.200.000. Peternel do sada nije surađivala s istražiteljima. U ovom trenutku spis još uvijek nije kompletan i izvode se brojni dokazi koji još nisu izvedeni. Kada to bude, ja vjerujem da će se ona, da će iznijeti svoju obranu u kojoj će se detaljno očitovati o svim činjenicama koje se stavljaju na teret. Inkriminirajuće dokaze policija je od jutra ponovno tražila u Vidoševićevoj vili. Navodno su, kao i u slučaju bivšeg nepravomoćno osuđenog premijera Ive Sanadera, pronašli tajnu prostoriju s umjetninama vrijedni milijune eura. To je za mnoge članove lijeve vladajuće koalicije dovoljno bilo da zaključe. Hrvatska je opljačkana u ime obitelji HDZ, u ime obitelji Sanader, u ime obitelji Vidošević i ostalih obitelji. Golema imovina Nadana Vidoševića godinama plijeni pažnju javnosti. Kandidaturom za predsjednika države 2010. kad je istupio iz HDZ-a, Vidošević je prijavio da je vlasnik obiteljske vile u Zagrebu, imanja u Gorskom kotaru, turističkog objekta u Omišu, nekoliko zemljišta u Hrvatskoj i BiH, pozamašne zbirke slika, dionica u Krašu, automobila, satova i ušteđevine. Kasnije se doznalo da je njegova majka, koju su mediji prozvali najbogatijom hrvatskom umirovljenicom, vlasnica još nekoliko stanova i kuća te jahte. I dok policija još slaže mozaik priče, svoju su počeli slagati u gospodarskoj komori. Vidošević je nakon 18 godina na čelnoj funkciji suspendiran s nje. Postojeći predsjednik u ovim okolnostima koje jesu se primjeno dalje sa pozicije predsjednika i nadzornog odnosno uprave i komore. Upravni odbor je imenovao iz svojih redova imenovao člana koji će biti vršilac dužnosti u pripremi tranzicijskog perioda do imenovanja novoga. Te bi odluke trebala potvrditi izvanredna skupština komore. Ivana Brkić-Tomljenović, Al Jazeera, Zagreb.